Nervno-moždani aparat svih mojih zglobova fiziološki jača. Ozdravlja, čvrstne. Rađa se titanski stabilan, čvrst, čeličan. U svim zglobovima ozdravljaju, čvrsno jačaju nervi. U lakatne zglobove uliva se sveti božanski čelik. U lakatnim zglobovima ozdravljaju, čvrsnu, jačaju nervi. A svemogući strasno voljeni Gospod Bog uliva u moje lakatne zglobove mlad, 18-godišnji, radostan život. Mlad život sada je božanstveno ispunio lakatne zglobove. Stvoriteljski božanski mlad život sada je ispunio sve strukture lakatnih zglobova. Lakatni zglobovi sada se božanstveno rađaju kao 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Lakatni zglobovi su sada ispunjeni božanstvenim, mladim, prijatnim, zdravim spokojstvom. Lakatni zglobovi su se sada božanstveno rodili 18-godišnjim, preporođeno ispravnim, božanstveno ispravnim, božanstveno zdravim, nedirnuti od života. U lakatnim zglobovima je sada bezvučna, nečujna, preporođena slobodna pokretljivost. Ja sa blistavošću munja osjećam, lakatni zglobovi su sada 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Nervno-moždani aparat svih mojih zglobova fiziološki jača. Ozdravlja, čvrstne. Rađa se titanski stabilan, čvrst, čeličan. U svim zglobovima ozdravljaju, čvrsnu, jačaju nervi. U lakatne zglobove uliva se sveti božanski čelik. U lakatnim zglobovima ozdravljaju, čvrsnu, jačaju nervi. A svemogući strasno voljeni Gospod Bog uliva u moje lakatne zglobove mlad, 18-godišnji, radostan život. Mlad život sada je božanstveno ispunio lakatne zglobove. Stvoriteljski božanski mlad život sada je ispunio sve strukture lakatnih zglobova. Lakatni zglobovi sada se božanstveno rađaju kao 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Lakatni zglobovi su sada ispunjeni božanstvenim, mladim, prijatnim, zdravim spokojstvom. Lakatni zglobovi su se sada božanstveno rodili 18-godišnjim, preporođeno ispravnim, božanstveno ispravnim, božanstveno zdravim, nedirnuti od života. U lakatnim zglobovima je sada bezvučna, nečujna, preporođena slobodna pokretljivost. Ja sa blistavošću munja osjećam, lakatni zglobovi su sada 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Nervno-moždani aparat svih mojih zglobova fiziološki jača. Ozdravlja, čvrstne. Rađa se titanski stabilan, čvrst, čeličan. U svim zglobovima ozdravljaju, čvrsnu, jačaju nervi. U lakatne zglobove uliva se sveti božanski čelik. U lakatnim zglobovima ozdravljaju, čvrsnu, jačaju nervi. A svemogući strasno voljeni Gospod Bog uliva u moje lakatne zglobove mlad, 18-godišnji, radostan život. Mlad život sada je božanstveno ispunio lakatne zglobove. Stvoriteljski božanski mlad život sada je ispunio sve strukture lakatnih zglobova. Lakatni zglobovi sada se božanstveno rađaju kao 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Lakatni zglobovi su sada ispunjeni božanstvenim, mladim, prijatnim,
zdravim spokojstvom. Lakatni zglobovi su se sada božanstveno rodili 18-godišnjim, preporođeno ispravnim, božanstveno ispravnim, božanstveno zdravim, nedirnuti od života. U lakatnim zglobovima je sada bezvučna, nečujna, preporođena slobodna pokretljivost. Ja sa blistavošću munja osjećam, lakatni zglobovi su sada 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Nervno-moždani aparat svih mojih zglobova fiziološki jača, ozdravlja, čvrstne. Rađa se titanski stabilan, čvrst, čeličan. U svim zglobovima ozdravljaju čvrsnu, jačaju nervi. U lakatne zglobove uliva se sveti božanski čelik. U lakatnim zglobovima ozdravljaju čvrsnu, jačaju nervi. A svemogući strasno voljeni Gospod Bog uliva u moje lakatne zglobove mlad, 18-godišnji, radostan život. Mlad život sada je božanstveno ispunio lakatne zglobove. Stvoriteljski božanski mlad život sada je ispunio sve strukture lakatnih zglobova. Lakatni zglobovi sada se božanstveno rađaju kao 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Lakatni zglobovi su sada ispunjeni božanstvenim mladim, prijatnim, zdravim spokojstvom. Lakatni zglobovi su se sada božanstveno rodili 18-godišnjim, preporođeno ispravnim, božanstveno zdravim, nedirnuti od života. U lakatnim zglobovima je sada bezvučna, nečujna, preporođena slobodna pokretljivost. Ja sa blistavošću munja osjećam, lakatni zglobovi su sada 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Nervno-moždani aparat svih mojih zglobova fiziološki jača, ozdravlja, čvrstne. Rađa se titanski stabilan, čvrst, čeličan. U svim zglobovima ozdravljaju čvrsnu, jačaju nervi. U lakatne zglobove uliva se sveti božanski čelik. U lakatnim zglobovima ozdravljaju čvrsnu, jačaju nervi. A svemogući strasno voljeni Gospod Bog uliva u moje lakatne zglobove mlad, 18-godišnji, radostan život. Mlad život sada je božanstveno ispunio lakatne zglobove. Stvoriteljski božanski mlad život sada je ispunio sve strukture lakatnih zglobova. Lakatni zglobovi sada se božanstveno rađaju kao 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života. Lakatni zglobovi su sada ispunjeni božanstvenim mladim, prijatnim, zdravim spokojstvom. Lakatni zglobovi su se sada božanstveno rodili 18-godišnjim, preporođeno ispravnim, božanstveno zdravim, nedirnuti od života. U lakatnim zglobovima je sada bezvučna, nečujna, preporođena slobodna pokretljivost. Ja sa blistavošću munja osjećam, lakatni zglobovi su sada 18-godišnji, božanstveno ispravni, božanstveno zdravi, nedirnuti od života.